Pelješki most kapitalni je projekt Republike Hrvatske koji bi napokon trebao teritorijalno ujediniti državu. Jedan je ovo od najznačajnijih projekata za Dubrovačko-neretvansku županiju, no jednako značajan za cijelu zemlju, ističe župan Nikola Dobrosavić. Radovi na Pelješkom mostu se odvijaju manje više nesmetano. Koliko vidimo, još uvijek su izvođači radova u okviru rokova koje je predvidio ugovor. To je jako dobro, očekujemo da će to biti tako i do kraja. Možda bude neko malo odstupanja, ali svakako ničim ne očekujemo da bi projekt mogao doći u pitanje. U tjednu za nama Europska investicijska banka odlučila je financijski poduprijeti projekt Pelješkog mosta u iznosu od 63 milijuna eura. Župan Dobrosavić kaže kako je taj potez rezultat zalaganja Vlade Republike Hrvatske, koja je dužna osigurati 15% sredstava za realizaciju mosta. Zbog toga je naravno naša vlada traži najbolji način osiguravanja tih sredstava i zbog toga je došlo i do ovog kontakta sa Europskom investicijskom bankom i siguran sam da će s jedne strane Europska komisija isfinancirati svoj dio, da će Republika Hrvatska, odnosno naša vlada, isfinancirati svoj dio. Neizostavno pitanje kod teme prometne povezanosti svakako su pristupne ceste za Pelješki most. Podsjetimo, nakon trakavica i brojnih žalbi, na natječaju za izgradnju dionice Duboka Sparagović izabrana je tvrtka Štrabak, dok Stonsku obilaznicu gradi tvrtka J&P Avax. Može se dogoditi da bude probijanja rokova koji su trebali biti negdje oko rokova za izgradnju samog mosta, no kao što znamo došlo je do žalbi na odabir izvođača radova. To je nažalost zakonska mogućnost koju imaju ponuđači, koja se mora poštivati. Dobrosavić ponavlja kako županija nastavlja inzistirati i na drugim projektima prometne povezanosti, poput izgradnje autoceste do Osojnika te brze ceste do zračne luke Dubrovnik. Nadamo se kako ćemo i to dočekati.